Ja sam Igor Miklošić, predsjednik Balonaškoga Zagreba. Znači, u svom trećem izdanju smo i ujedno i najveći do sad. Croatia Hotel Balloon Rally ima jako dugu tradiciju u Hrvatskoj, već 20 godina, ali evo treću godinu za redom smo ovdje na Krapinsko-zagorskom aerodromu i organiziramo ovaj event u suradnji sa Krapinsko-zagorskom županijom. I stvarno, event raste iz gorine u gorinu, piloti iz cijelog svijeta žele doći pogledati naše Zagorje, doživjeti tu bajku na dlanu. Tako da ove godine imamo 17 ekipa iz 8 zemalja i u 5 dana eventa očekujemo puno lijepih letova. Tako je, baloni lete ujutro i popodne kad nam je vrijeme za to najpogodnije, tako da jutarnji letovi su oko 6 do 7 sati ujutro i popodnevni letovi su 6 sati popodne do zalaska sunca. S time da smo ove godine na Krapinsko-zagorskom aerodromu i u pansionu Stara škola pripremili nekakav program za posjetitelje, tako da će preko tjedna tu na aerodromu moći imati i glazbeni program, imat će nešto za pojesti, malo za uživati u prirodi i u pogledu na balone koji će uzlijetati. Marija Petrić Miklošić, pilot balona. Pa svake godine postaje sve veće i veće, mi puno putujemo, idemo na puno događanja balonaških, na puno prvenstava i svi naši prijatelji žele doći, međutim nismo uvijek u mogućnosti. Evo, pomalo ovoga, povećavamo broj prijatelja koji dolaze i svake godine je istina veći event.